Prijedorski vaučari u 2019. godini dobit će distributivni centar u Omarskoj, u kome će biti hladnjača i nova linija za hladno cijeđenje sokova. Time će biti rješen nedostatak skladišnih kapaciteta i nesiguran plasman. Prva faza projekta trebalo bi da bude završena do avgusta naredne godine. Godinama voćari iz Prijedorske regije muku muče sa nesigurnim plasmanom. Problem je i nedostatak kapaciteta za skladištenja voća zimi, zbog čega trpe velike gubitke. Za nas voćare je izuzetna prednost imati mjesto gdje imamo siguran otkup, siguran plasman svojih proizvoda. Bar kako bi ja rekla, da ne ide sve u industriju, kao što je do sad bilo. Izgradnjom distributivnog centra u Omarskoj, voćare više ne bi trebalo da imaju problema sa otkupom i skladištenjem. Projekat je vrijednosti 1.200.000 eura, dio koji pripada gradu, pošto je grad nosio od tog projekta je nekih 550.000. Mnogo se očekuje i od prekogranične saradnje, a izgradnju distributivnog centra podržat će i resorno ministarstvo. Za ovakvu jednu priču kao što je zadruga kooperativa Prijedor, sasvim sigurno ćemo pronaći fondove i pored redovnih budžetskih sredstava ministarstva, mi imamo i sredstva raznih projekata. Distributivni centar bit će smješten ovdje u nekadašnjem objektu zemljoradničke zadruge Omarska. U zgradi čiji je vlasnik grad Prijedor nalazi će se hladnjača kapaciteta 500 tona. U neposrednoj blizini bit će izgrađen i novi objekat, površine 250 kvadratnih metara. Tu bi trebalo da bude smještena nova linija za cijeđenje sokova. Ja se nadam svakako da ćemo mi ove godine jedan dio projekta distributivnog centra već završiti. Znači do iduće berbe, tamo negdje do 8. mjeseca, ja se nadam da će naša hladnjača i taj prvi dio projekta distributivnog centra biti završen. A dok hladnjača ne bude izgrađena, prijedorski voćari nastavit će da radi na prvom zajedničkom projektu, proizvodnji hladno cijeđenih sokova, simboličnog naziva Kapis Kozare, koji će na tržište početkom nove godine.